Pokraj Aluminija započela je izgradnja još jednog trgovačkog centra, malo drugačijeg tipa kao retail centar, više otvoreno, gdje evo će svoje mjesto naći još neki brendovi, gdje će biti desetak trgovina, gdje ono što je evo bitno za ovo moderno doba, biti će jedan energetski park prije svega sa 26 brzih punionica, od toga 16 za Tesline modele automobila, biti će jedan restoran brze hrane, dosta poznati, možemo slobodno reći. I to će biti jedan dio koji će zakružiti tu priču, znači, uz tu trgovinu, uslužne djelatnosti u našoj područkoj zoni, gdje ćemo dobiti još jedan dodatan sadržaj,